U zvorničkom naselju Divić ljeto protiče u intenzivnim brojnim infrastrukturnim radovima. Zahvaljujući Federalnom ministarstvu raseljenih osoba izbjeglica, učešću gradske uprave Zvornika, a posebno stanovnicima Divića koji su za kratko vrijeme prikupili više od 80.000 konvertibilnih maraka, započeli su radovi na nekoliko velikih projekata. Između ostali započelo je uređenje drugog dijela obale Zvorničkog jezera, zamjena vodovodnih cijevi koje se nisu mijenjale više decenija. Dobri utisci, sviđa mi se, krajnje je vrijeme da se nešto uradi i dobro, na dobrom smo putu da odradimo posao kako treba za zadovoljstvo svih naših građana. I ovdje na Divicu u međuvremenu se radi dovod vode po cijelome Diviću, a poslije toga kad odradimo to, izvade se azbestne cijevi, ugradimo novi dovod, znači dolazi do ugradnje asfalta, a dole se pravi i plaža. Što se tiče ovih radova su izvrsni. Kad se tiče obnove ovih dotrajalih vodovodnih cijevi, azbestnih, gdje je to karcogeno bilo, ali mi onda kad smo dobijali te donacije, radili ovo, ono, nama je to bilo dobro došlo. Međutim, evo, 30, 40, možda i 50 godina kako se cijevi bile i posle ima u nastavku su ove željezne i to je sve zaista dotrajalo. Naši u mjesnoj zajednici Divići, u udruženjima dijaspore i ovo su stvarno odradili ovaj dio posla kad se tiče iskupljanja sami para dodatno. U odnosu na ove projekte koji su oni aplicirali ministarstvu za izbjegla i raseljena lica na čelu sa gospodinom Edinom Ramićem, i to kad se tiče obalo utvrde ovdje, taj preostali dio od ove plaže prema gore, od Buruna prema školi. Sve što se radi na Diviću, to je sve u dobrobit mještana Divića koji tu žive i znači za okolinu, cijelu okolinu Divića. Znači sve je u pozitivnom. Znači gradi se sad priobalni put, utvrda, jer prije je bilo i smeća i svega, a sad kad se, ako Bog da napravi, tu će biti šetalište. I jedino što nas sad smeta, ova trava što je tu, ali i ona će se, ja mislim, jednom riješiti. Sve je za dobrobit Divića. Na Diviću još se radi izmjena azbestnih vodovodnih cijevi koje su rađene davno i davno, a azbest znamo da je to nije dobro, jer nije zdrava. Znači, voda koja prolazi kroz azbest nije zdrava i stvaraju se neke bolesti. Hvala Bogu, na Diviću nema tog problema, ali znači treba da se zamijeni vodovodne cijevi koje su dotrajale, koje puštaju i koje odnose tolike pare, odnose vodu. Znači, to sve se mora platiti i poslije će se raditi, kad se to sve završi, ove vodovodne cijevi, onda će se putevi uraditi, asfaltirati da to bude kako treba, da to izgleda lijepo. Radovi na uređenju, vjerujemo, uveliko će doprinijeti većem razvoju turizma, ali i dizanju cijena nekretnina, u čemu se slažu i žitelji ovog podrinjskog mjesta. Čak šta više, moje mišljenje da će vrijednost nekretnina ovdje porasti minimum 20-25% kad se odradi ovaj posao. Jel? Da se razumijemo, sve jedno ide uz drugo. Pa ja sam odozgo iz Hamburga, pa sam ovdje na odmoru. Potencirao sam već duže vremena da se ovo počne da radi. I eto, hvala Bogu, krenuli smo, sad se radi. Pa ovo mjesto, ono treba da bude turističko mjesto, jer stvarno ima sve ljepote koje trebaju za ovaj razvitak ovog mjesta, ovog područja. Jer ova voda, ovo to nema svugdje. I ona treba da privuče dosta građana, dosta svijeta iz okoline, a iz inostranstva, da dođu ovdje na ovu ljepotu, da vide, pogotovo kad se ovo uradi, kad to bude sve kako treba. Ovo je za nas 50-godišnji plan
kako nam kažu, i za dobrobit sviju nas i za turista. I ono, evo ovih dana, baš kako je malo bila ono popisila korona, imali smo stvarno posjeta, evo svaki dan imamo uz ove pridržavanje ovih mjera zaštite, recimo maski, ovo ono, distanci sjedinja ovdje u Burunu i tako dalje. Ovo je stvarno, će biti idealno kad se uradi, ali jest da se radi u fazi tog turističkog vremena, ali izdurat ćemo i ovo vrijeme, recimo mjesec, dva, sigurno će se ovo otegnuti, ovi radovi. Tako da je ovo stvarno, ja dok sam živ, drago mi je da sam zapamtio i ovu fazu radova u odnosu na onu koju sam ja zapamtio kad se radio Divić, kad se naspela ovo igralište. Sve je to boljitak za sve nas, sve nas u Bosni i Hercegovini, ne samo ovdje Zvornikovu okolinu, naše povratnike i tu. Stvarno u Divić ćeš moći da prošetaš pored svakom tom ulicom i da vidiš neke starije kuće koje su prije građene, sistem gradnje, i da vidiš sad novije kuće koje se grade po euro standardima i tu. Recimo ovdje se izvode radovi na kućama, sistemi Njemačke, Austrije, Švicarske, Holandije. Kažem, ja sam u srcu pun, radostan i drago mi je to kao i svakom drugom mještanu Divića, a i normalno i ovim našim posjetiocima iz okoline Divića i Zvornika. Nakon zamjene vodovodnih cijevi, uređenja obale jezera, uslijedit će i treća faza asfaltiranja ulica Divića. Dalje asfaltiranje ulica. Kako sam ja u toku tih projekata, asfaltiranje bilo jedna, dvije ulice, međutim normalno otvorili se apetiti da se urade najmanji sokaci, i kako su raspisali to za naše dijasporce u dijaspori, da se pomogne da uradimo najmanji sokak. Znači, ja sam samo u toku tih događanja i u toku sam normalno praćenja rada ispred moje kuće i ono, i uopšte onako kao građanin mjesne zajednice Divić. Divić je još jedan svijetli primjer kako se zajednički slogom i jedinstvenim ciljem može unaprijediti svoje mjesto, koje će, vjerujemo, uveliko privući veći broj kako domaći, tako i inostranih posjetilaca. Time će, nadamo se, doći do ekspanzije razvoja turizma, većeg zapošljavanja u ugostiteljskom sektoru, a time i boljem napretku kako ovog naselja, tako i grada Zvornika.